This is cool. Zaista sam optimističan, evo, i rekao bi da nam još slijedi uz ovih 40 planirani nastavak tenderiranja ovakvih vozila. Nije u planu, dakle. Ne reći osnovicu, nego smo digli isto takve koeficijente za vozače. Kako bi zadržali drugi gradovi u Hrvatskoj bili neuspješni u tome da zaposle strane radnike kao vozače? Dakle, ugovorna kazna, odnosno penali su naplaćeni. Za početak ugovora isporuke sad u 9. ili 10. mjesecu. Zagreb u sve te probleme, ja bih rekao da se najbolje nosi u odnosu na druge.